Trenutno se nalazimo na brodu Sveta Katarina koji plovi po rijekama Bosut i Spačva. Brod Sveta Katarina je pokretač turizma u općini Njemci i sastavni dio Centra za promatranje ptica koji se sastoji od dvije točke, to su izletište Sopotac i Park Arboretum. Kroz općinu Njemci prolazi niz biciklističkih staza i ruta koje se nadovezuju na postojeću biciklističku rutu Srijem i u konačnici na Dunavsku rutu Eurovel 6. Infrastruktura se sastoji od toga da smo u ovoj godini kroz prekogranični projekt HORIS izgradili novi turistički proizvod, a to je konjičke staze, konjički koral, štala. U projektu smo dobili niz opreme kao što su fijakeri i graničarska oprema. U ovoj godini nastavljamo sa razvitkom novog turističkog proizvoda, a to je konjički turizam. Njemci su komadić raja Hrvatske jer kao neotkriveni biser turistima pružaju mir i odmor u duši, čemu pridonose prirodna bogatstva ovoga kraja, a najviše pridonosi velikodušnost i širokogrudnost Srijemaca.